i gosti, dragi mještani, želio bih vas sve toplo pozdraviti ispred Kuda Šokadija na tradicionalnom božićnom koncertu koji se već dugi niz godina održava na blagdan Tri kralja. Pozdravljam drage goste koji su se odazvali u godišnjem koncertu. Kud Marica i Salante iz Mađarske. Kud Ravnica i Stari Pejerkovaca. Pozdravljam i naše sudionike večerašnjeg programa koji su uključeni u crkveni zbor i školski zbor, kao i svirači koji prate njihove pjesme. A pozdravljam i naše tamburaše s Polnočke koji su ovog Božića obilježili 30 godina kako sviraju župi za Polnočku. Pozdravljam uvažene goste, načelnika općine Strizivojna, profesora Josipa Jakovolića. Predsjednicu općinskog vijeća Ivanu Rendulić. Župnika Miroslava Čadeka. Ravnatelja osnovne škole Ivana Prlić Mažuranić Strizivojna, profesora Roberta Prancema. Gospođu Ivanku Petković, predsjednicu KUD-a Sagud Đakovštine. Predstavnike općine Salante iz Mađarske. Načelnike susjednih općina, snimatelja večerašnjeg programa Đuro Rešćanin, predstavnike političkih stranaka i udruga u našem selu, te sve predstavnike susjednih nam KUD-ova i Vinkovačke i Šokačke rodove. A prije samog početka red bi bio prisjetiti se dragi članova KUD-a koji više nisu sa nama. Odajmo im počast sa minutom šutnje. Neka im je vječna hvala i slava. A kada smo već kod slave, zamolio bih predsjednicu KUD-a Šokadija, gospođu Slavicu Gašpar, da nam se obrati sa nekoliko riječi. Koncerta
ponove ovaj koncert u Kondicijali. Pozdravio bi i kolegicu načelnicu općine Salante, gospođu Gabrielu. A s nama je tu i večeras predsjednik Hrvatske samouprave, gospodin Silvestar Palić. Mi sad ovu suradnju zapravo njegujemo već dugi niz godina, gotovo 25 godina suradnje između Hrvatske i Salante. Oni će vam nešto reći malo o svojim viđenjima Strizivojne i Salante i tog odnosa. Vidjet ćete rad njihovog kulturnog umjetničkog društva. Ono što vam ja mogu reći da oni se zaista trude, Hrvatska samouprava u Salanti i Mađarskoj se trudi zadržati hrvatski identitet, zadržati hrvatske običaje. I evo večeras, hvala im što su došli i što će pokazati svoje običaje ovdje u Strizivojne. Želim vam svima da uživate večeras u programu, znam da je onako malo duži, tako da ćemo mi skratiti ove govore, tako da UD i ostali pokažu ono što su pripremili. Hvala vam. Poštovane dame i gospodo, evo ja vas srdačno pozdravljam u ime naše općine, u ime načelnice Gabriele Hitre i u ime naše Hrvatske samouprave u Salanti. Mi već ta dva naselja, Salanta i Strizivojna, njegujemo, kako je rekao načelnik, dugogodišnju, od više desetljeća dugačku suradnju, a trudimo se tu suradnju naravno i nastaviti. Prije pola godine je kod nas je bio vaš put, nadam se da je vaš put vama prenio sve samo ono najljepše što se dogodilo, a evo sad su nas pozvali ovdje na ovu vašu tradicionalnu priredbu. I ja se nadam da će takvi susreti koji uključuju više sudionika iz oba naselja, i iz Strizivojne i Salante, da će takvi susreti biti sve više i sve više. Ja vam također u ime našeg naselja, vodstva i svih želim sretnu novu godinu. Hvala. Hvala na lijepim riječima. A sada prelazimo na glavni dio večeri. Na bini su nam već naša ekipa Šokadijevi Strizivojne, Mali Kut, Orkestar, Dive i druge. Kut Šokadija svojim marljivim radom uvijek nastoji koncert obogatiti s nekim novim spletovima ili koreografijama. Za večera su pripremili novi splet pjesama Kola iz Strizivojne pod nazivom Oj curice, što si stalo. Odmah iza koreografije ostaje na pozornici naše Dive i druge, koje će nam izvesti dvije pjesme. Po završetku pjesama na scenu nam izlaze naši najmlađi članovi KUD-a s prikazom običaja položaj, te spletom kola i božićnih pjesama. Voditelj spomenutih sekcija je gospodin Mirko Damjanović. Program prati tamburaški orkestar KUD-a koji marljivo radi punih godinu dana pod vodstvom profesora Tomislava Sajtera, te će nam i on izvesti jedan instrumental Jasnino kolo. Pa pozdravimo ih slijednim pjesmama.
trebamo za naše male koji plešu i pjevaju kao veliki. A sada na binu nam dolaze gosti iz Mađarske. Kulturno-umjetničko društvo Marica utemeljeno je 1999. godine. U Salanki ljubav prema kulturno-umjetničkom društvu Marica i njezin i njegovan nije od prije 10 godina. Desetljećima se to naselje ističe čuvanjem običaja kulture Hrvata u Mađarskoj. Tijekom 70. i 80. godina već je djelovalo jedno narodno plesno društvo pod imenom Marica, koje je svojim folklornim programom obišlo županiju i pogranična hrvatska naselja. U proteklim godinama imali su oko 120 članova, a danas broje oko 70 članova. Udruge čine 4 plesne skupine. Redoviti su sudionici hrvatskih priredbi u cijeloj Mađarskoj i godišnje više puta i u matičnoj domovini u Hrvatskoj. U današnjem programu će prikazati hrvatske plesove iz okolica Salante u svojim originalnim nošnjama, te prikazat će šokačke plesove iz okolice Semartina. Svoje koreografije će izvesti u pratnju orkestra, violina i tambure iz Pečuha. Pa molim, pozdravimo ih jednim velikim pljeskom. Kuraši. Thank you.
Thank you.
bravo za naše goste iz Mađarske. A nakon njih nam dolazi naš Štrozo. Muška pjevačka skupina Strossmayer prati rad Huda te obogaćuje društvo kao i nas večeras svojom pjesmom i izvedbom. Voditelj je gospodin Mirko Damjanović. Večeras nam izvode. Savila se bijela loza vinova. Da, domovi, i nisu mene ubile godine. Nakon njih nam dolazi tamburaški orkestar koji nam svira punih 30 godina ponoćku i večeras u punom sastavu obogaćuju naš program sa tri pjesme. Odmah po završetku orkestra na pozornicu stižu takozvani mali i veliki, crkveni zbor djece i mladih uz glazbenu pratnju. To su dva zbora koji pjevaju pod nedjeljnim misama. Voditeljica malog zbora je gospođa Ivana Mandarić, a voditeljica zbora mladih je gospođica Andreja Burazin. Uz njih je prisutan kao i suvoditelj gospodin Alen Jakubović. Mali i velik imaju iza sebe singlom Da sam ja netko, te je odrađena dva božićna koncerta u našoj crkvi. Večera se predstavljaju sa tri pjesme. Radujte se narodi, Isi i vratite nam malog Isusa. Krećemo sa Štrozom. Jesus.
Oh,
veliki mjesec za naš pogled. Thank you.
Thank you.
Bravo za naše male, ali velike. Perkovci su selo pokraj pruge, uvijek pjesma, nikad nema tuge. Na binu nam dolazi kulturno-umjetničko društvo Ravnica i starih Perkovaca. Kulturno-umjetničko društvo Ravnica i starih Perkovaca osnovano je 1970. godine uz jedan prekid, te je rad obnovljen 1994. godine. Uz broj 45 aktivnih članova u folklornoj i 15 članova u pjevačkoj skupini. Društvo njeguje plesove i običaje iz svojega kraja, a također pleše i plesove drugih krajeva Lijepe naše. Put je na najstarijoj smotri Brodsko-posavske županije 2018. godine dobio najviše ocjene Hrvatskog sabora kulture, pa je predstavljao županiju u Sisku na 25. susretu hrvatskih folklornih ansambla i izvornih skupina. Inače, Put Ravnica stari Perkovac može da se može. Ravnica stari Perkovci u suradnji sa FAB-om bio organizator 3 godine za redom smotre folklornih pjevačkih skupina Brodsko-posavske županije Mili Bože, svi pjevaju lipo, koja se održavala u starim Perkovcima. U toku godine društvo organizira susrete sa gostujućim društvima. Predsjednik KUD-a je Pavo Funarić, a voditelj KUD-a je naš Mirko Damjanović. Pa pozdravimo ih jednim velikim pjesmom.
Thank you.
Hvala našem kulturno-umjetničkom društvu. Gledam na sat, 9 sati je prošlo. 2 sata jako dobrog programa, znači da je bilo, da je brzo prošlo i da je bilo jako dobro. Pa molim još jedan pljesak za sve izvođače. Hvala svim sudionicima programa, hvala uvaženim gostima, te vama draga publiko na dolasku i vašem bogatom aplauzu. A sada pozivamo sve goste na zajedničku večeru za koju ćemo pričekati koju minutu kako bi se postavili stolovi, te vas molim za strpljenje. Hvala i dogodine.